Mi vidimo da je premijer kao takav načet, da je izgubljen i da u određenim potezima kao što su primjerice kontrola medija, s čime je sad izašao, pa onda prijetnje, pa kontrole oporbenih zastupnika i tako dalje, prijetnje oporbenim zastupnicima su nama zapravo pokazatelji koliko je premijer kao takav u panici i koliko krivo radi poteze. Da li je sad to sama predkampanja? Mi političari smo stalno u kampanji, ako to stvarno autentično živimo i svaki dan nam je kampanja. Ono što mi definitivno očekujemo da će ishod samih izbora, za šta me pitate, odnosno odluka za to biti ovisno o turističkoj sezoni i koliko će turizam uspjeti napuniti proračun, a to će ipak ovisiti o recesiji u Europi i o štedljivim narodima, da li će dolaziti na Jadransku obalu trošiti novce. Prema tome, ukoliko će turistička sezona biti jako dobra, nas ne bi iznenadilo da izbori budu čak i na jesen ove godine, a što se tiče nas, mi ćemo za to biti spremni. A što se neće samo zakon o izbornim jedinicama, kako onda to sve uskladiti sa činjenicom da je izbori bi trebali, kako vi kažete, možda biti većina jesen? Što se tiče samih izbora, i tu imamo stav. Naš je uvijek da se treba napraviti da se poveća izlaznost, pa će biti tu i konkretnih nekih naših prijedloga, kao što je elektroničko glasovanje, ali prije svega tu treba napraviti jednu uskladu popisa birača, što smatramo da je totalno nepravedno, jer ako uzmete samo lokalne izbore u Karlovačkoj županiji sa popisom koji se tamo dogodilo se da u određenim manjim mjestima je glasalo duplo više ljudi nego što je pokazao popis stanovništva, što zapravo govori o neregularnim, neustavnim i nepravednim izborima. Što znači da prije svega bi trebalo taj popis stanovništva konačno riješiti, da mi znamo koliko mi imamo stvarnih glasača u Republici Hrvatskoj, što je temelj za ostalo. Ali, kažem, šta god da će raditi, Most će biti spreman i bit ćemo iznenađenje izbora.